Zrinko Tutić je dobio nagradu za koju smatram da je trebao dobiti prije. Nagradu Milivoj Krbler za ukupno, to jest za cjelokupno njegovo umjetničko djelovanje. Zrinko je, ja ga smatram prijateljem i znam ga već 30 godina i surađivali smo usko i znam sve njegove ovoga, u tom druženju vrline, a to je taj jedan dječački duh, ima nevjerojatno dječački duh i potrebu za humorom, a s druge strane zna biti ko neki njemački ovoga, onako, precizni stroj koji sve odradi kako treba. To su dvije dobre vrline, možda kad si mlad misliš da nisu, ali jesu. A što se tiče njegovog djelovanja, moram li da nabrajat, pa to je who is who u glazbenom poslu u Hrvatskoj, pa i šire, i u bivšoj državi. Da spomenem samo, ovako da se sad iz glave sjetim neke izvođače s kojima je radio, neke ću sigurno sad zabraviti, pa nemojte se ljutiti, molim vas, ali na primjer, evo nekako kronološki, evo recimo Ksenija Erker, sa još tamo 70-ih godina na Zagrebačkom festivalu, pa on sam kao ex-jugoslavenski David Bowie, pa potom Doris Dragović, jel tako, moram li nešto reći o njoj, pa Mišo Kovač, pa suradnja s Džibonijem, pa stvaranje karijere jednom tada vrlo urbanom i čudnom izvođaču za njega, Massimo, od koga on napravi ono što je on danas je, makar je potpuno drugi glazbeni dijapazon. Jesam li još nekog zaboravio? Vjerojatno jesam. Maja Blagdan, tri puta predstavlja Hrvatsku na Euroviziji. Radna pjesma Moja domovina u suradnji sa neprežaljenim našim prijateljem i skladateljem Rajkom Dujmićem, koja je sigurno, nema pjesme, svi ju znamo. Da ne nabrajam njegove dvije nagrade za djelatnost u filmskoj glazbi Zlatne arene, a uspostava Porina, ej, pa samo za to mu treba dignuti kamen ovoga, onako jedan dizajnirani. Jednostavno, nevjerojatno talentiran, širok autor, i onako da budem laički rečen, da laički kažem, nije, on je stvari nije samo skladatelj za druge, nego je i producent. Dakle, da povučem paralelu s nogometom, vrhunski, em što je bio zabio golove kao Messi sa svojim hitovima, em što je bio vrhunski trener kao recimo neko sada, koji je vrhunski trener, da ne znam, ne pratim nogomet najbolje, koji je znao objediniti sve nas kao autore na nekim projektima kojima je on davao čak i ponekad i veću važnost nego on sam sebi svojim pjesmama. Dakle, kompletan umjetnik. Mene je pripala neobična čast da mu dodam tu nagradu, jer to je sad, zvuči kao floskula neobična čast, ali stvarno iskreno to osjećam i s veseljem sam mu je dao, jer to je zaslužio. Velika je čast dobiti tu nagradu od Hrvatskog društva skladatelja. Ima jedna rečenica koja se meni sviđa, da nagrada vrijedi samo onoliko koliko onaj koji ti je dao. E pa ovaj Buljan je i prije 30 godina bio moj odabir. Smatrao sam ga i smatram jednim od najtalentiranijih momaka sljedeće generacije, s obzirom da je on malo više od 10 godina mlađi od mene. Utoliko znam da je to iskreno, a on je danas postao i vlast, dakle on je dopredsjednik, on je budući predsjednik, on je... Dakle, drago mi je da među vlastima ima i mojih ljudi.